Lijep pozdrav svima s ovog našeg predivnog riječkog korza. Naš grad predugo spava. Naš grad spava jako puno godina i sada je došlo vrijeme da probudimo našu Rijeku. A probudit će je nova energija, probudit će je sloboda struke i probudit će je poštenje. Ako nema energije, ako nema poštenja i ako nema slobode struke, onda će Rijeka nastaviti spavati. I zato sam radostan da danas s ovog mjesta možemo predstaviti vama i široj riječkoj javnosti program. Program su radili naši mladi stručnjaci, znanstvenici i imate poslije linkove, možete ga gotovo 40 stranica programa detaljno pogledati. Ono što želim reći, u programu nisu sve stvari, svi projekti navedeni koje ćemo mi ovdje vrlo konkretno napraviti. Zašto? Zato jer je nulta točka programa. Moramo napraviti dubinsku analizu i moramo točno vidjeti u kakvoj financijskoj situaciji se nalazi naš grad. A nakon što napravimo dubinsku analizu, onda ćemo krenuti i u konkretnu razredbu cijelog našeg programa. Sada će vam nešto više progovoriti moji zamjenici Petra Mandić i Aleksandar Saša Milaković. Zahvaljujem. Ja ću predstaviti prvu točku programa koja se odnosi na uključenost građana i na kvartovsku autonomiju. Čvrsto vjerujemo da je nužno otvoriti grad na svim razinama. Isto tako, čvrsto vjerujemo da je uključenost građana u procese odlučivanja od vitalne važnosti za kvalitetu upravljanja gradom. Zato ćemo implementirati nekoliko projekata, od kojih je prvi potpuno otvoreni proračun po uzoru na grad Bjelovar sa ciljem da svi ulazni i izlazni računi grada budu dostupni jednim klikom svakom našem građaninu na zahtjev. S druge strane, mislimo proračun donositi u dva kruga javne rasprave sa obaveznim sazivanjem zborova građana po svim mjesnim odborima kako bi svaki građanin imao mogućnost dati svoj prijedlog za gradski proračun i isto tako kako bi odluke mjesnih odbora bile obvezujuće za mjesni odbor da to i predloži u gradski proračun. Ono što se nadovezuje na to je velika inicijativa 34 milijuna kuna za 34 gradska kvarta, što je nužno da jedan dio proračuna, 34 milijuna, bude potpuno slobodan našim građanima na odlučivanje koji će se projekti realizirati. Što se tiče kapitalnih projekata, napravit će se platforma za identifikaciju, planiranje i provođenje kapitalnih projekata temeljem koje će također građani moći sudjelovati u glasovanju o tome koji će se kapitalni veliki projekti ostvarivati u njihovom gradu. Zašto to smatramo nužnim? Jeste li znali da gotovo pola milijarde naših kuna poreza od svih građana, direktnih poreza od građana, komunalnih doprinosa i komunalne naknade se slijeva u proračun gradski i o njima odlučuje u potpunosti gradska uprava. Smatramo našom odgovornošću da o pola milijarde kuna, što je gotovo pola proračuna gradskog, dijelom odlučuju definitivno i građani. Hvala. Hvala Petra Marine. Ja ću vam predstaviti za sada drugu točku programa. Njezin naslov je Rijeka 5.0, orijentacija na gospodarstvo budućnosti. Iz samog naslova točke jasno je ono što želimo napraviti, a to je preusmjeriti riječko gospodarstvo sa uslužnih djelatnosti prema modernim industrijama i visokotehnološkom sektoru. Gospodarstvo samo po sebi, u smislu ekonomije i poduzetništva, naravno ključno je, ali ne mislimo samo na to, mislimo i na gospodarenje gradskim resursima općenito, energijom, otpadom, gdje želimo uvesti zaista pravo kružno gospodarstvo, gdje će se većina otpada reciklirati, a ne zakopavati i uništavati, te se iz njega dobivati nove energije. Međutim, u svemu ovome ekonomija i poduzetništvo su ključni. I drago mi je da imam ovu priliku ovdje da približim našim građanima zašto mislimo da je to tako. Dakle, kao što je Petra rekla, većina gradskog proračuna se puni iz poreza i prireza na plaće naših sugrađana. Dakle, sve što zaradimo, veliki dio toga odlazi u gradski proračun. Drugim riječima, što je veća prosječna plaća u Rijeci i što je više stanovnika u našem gradu, to će biti i više novca u gradskom proračunu, koji ćemo onda moći koristiti za sve lijepe stvari kao što su kultura, sport i socijalni programi. Prema tome, naša snažna inicijativa će biti potpora poduzetništva, potpora investicija i potpora svakoga ko želi otvoriti posao u našem gradu
i zaposliti ljude, pogotovo u modernim tehnologijama, u novim industrijama, jer to su visoko plaćena radna mjesta. Ono što je trenutni problem je što grad nema jasnu viziju gospodarskog razvoja. Nema jasnu viziju u kojem smjeru treba otići, a i potpore poduzetnicima su izuzetno nedovoljne. Tu ću dati jednu statistiku iz gradskog proračuna koja kaže da za potpore, za direktne subvencije poduzetnicima ide 0,2% gradskog proračuna, dakle 0,2%. To je čak i za hrvatske uvjete malo, jer primjerice jedan Osijek izdvaja 5 puta više. Dakle, zaključno, u drugoj točki snažno ćemo se zalagati za modernizaciju riječkog gospodarstva i snažnu, stvarnu, a ne samo deklarativnu potporu poduzetnicima i investitorima. Što se tiče treće točke, smatramo izuzetno bitnim dići sustav kvalitete u našem gradu. Kvalitetniji život nama je na srcu i to ćemo ostvariti. U toj točki razradili smo više zelenih površina za djecu i mlade, dostupnije i kvalitetnije školstvo i predškolski odgoj, demografska obnova koja je izuzetno bitna za naš grad i isto tako dostupnija kultura za djecu i mlade i povećana izdvajanja u sport koji su nužni da bi imali zdravi grad i zdrave ljude. Točke koje ćemo razrađivati u ovom programu i koje su vam dostupne na internetu su vrtići za sve, gdje smatramo da svako dijete ima pravo na jednaku subvenciju u ovom gradu za bivanje u vrtiću i ako neki vrtići daju istu kvalitetu ili sličnu usluge kao i gradski vrtići, svako dijete koji ih pohađa ima pravo na tu subvenciju, jer svake godine 200 do 400 djece ostaje neupisano i njihovi roditelji se moraju snalaziti oko njih i često plaćati preskupe dadilje za koje nemaju novaca. Mislili smo i na mlade i na njihovu, nažalost, lošu zaposlenost, odnosno nezaposlenost, i kreirati ćemo platformu Mladi za mlade koja će im educirati, koja će im dopustiti sve dostupne informacije kako bi oni bili konkurentni na tržištu grada, jer to smatramo nužnim da bi ostali živjeti u gradu Rijeci. Povećat ćemo izdvajanja za sport, zato jer za sada se u sport izdvaja 1% gradskog proračuna u javne potrebe za sport, dok u kulturu konkretno ide 31%, a na istoj su stavci. Smatramo to nepravednim i to ćemo promijeniti čim dođemo u gradsku upravu. Evo, ja bih završio ovo naše današnje predstavljanje programa sa četvrtom i posljednjom točkom našeg programa, koja se zove solidarnost prema ranjivim skupinama. Dakle, cilj ove točke je pretvoriti Rijeku u inkluzivan i pristupačan grad svim onim društvenim skupinama koji su trenutno marginalizirani. Tu mislimo prvenstveno na beskućnike, obitelji slabijeg socioekonomskog statusa, samohrane roditelje, zlostavljene majke, nezbrinutu djecu i osobe s invaliditetom. Istražujući problematiku s kojom se susreću pripadnici ovih skupina, primijetili smo da, primjerice, problemi s kojima se susreću osobe s invaliditetom u našem gradu su zapravo vrlo banalni i rješivi jednostavnim potezima. Dat ću vam neke primjere. Recimo, ako želite preći cestu u invalidskim kolicima na pješačkom prijelazu, suočite se s nekoliko problema. Prvi je što možda neće postojati prijelaz sa trotora na cestu i nećete moći bez pomoći sići dolje. Drugi je da ćete možda nasred tog pješačkog prijelaza naletiti na šahtu čije su rešetke orijentirane na način da će vam kotač vaših skupocjenih kolica zapiti u tu šahtu i oštetiti se. Znači, to su stvari za koje nisu potrebni milioni kuna da se riješe. Potrebno je samo malo političke volje i sluha da se čuju oni koji govore tiho. I mi ćemo to zaista i raditi. Osluškivat ćemo tihe glasove naših sugrađana, kao što je Marin, a i drugi brojni članovi našeg tima do sada su i radili. To je to, hvala. Ja bih samo htio još na kraju, zaboravio sam na početku, zahvaliti se i psihologinji, doktorantici organizacijske psihologije Ani Đorić, koja je vodila cijeli tim za program. I to je naša snaga. Dakle, mladost, kreativnost i energija. To je snaga ovog tima i zato sam uvjeren sam u pobjedu. I ono što želim na kraju reći, nikada ovaj ured ovdje gore od gradonačelnika više neće biti nedostižni san za naše Riječane, nego ono što sam komunicirao i što sam govorio u javnosti, dakle, moj ured će biti dnevni boravak Riječana. I jedva čekamo ovu utakmicu, jedva čekamo dan izbora.